Dobar dan. U 2020. godini sretna vam bila, bolja nego što je bila ikoja do sada, a loše od sljedeće. Danas razgovaramo o muzeju, ovo je emisija Gradska skica, portala Volim Ivanić i naša gošća je gospođa koja toliko puno stvari zna i uvijek je zanimljivo razgovarati s njom, čak i ovako jako službeno, gospođa Vida Pusić-Krgulja. Vida, dobrodošla. Dobar dan. Evo sad, u ove 4 godine muzej, možda bi bilo, što je zapravo svrha uopće bila muzeja u Ivaniću, što je ove 4 godine se dogodilo, a što se nije dogodilo, zapravo jedan plan koji je izrealiziran? Da, za sve to ispričati trebalo bi nekoliko puta po 15 minuta koje nemamo na raspolaganju, pa ću nastojati biti kratka. Prva stvar, muzej je osnovan 14. godine, krajem 14. godine, tijekom 15. se sve moguće stvari događale, pripremala se dokumentacija, pripremala se muzeološka koncepcija i početkom 16. godine se još prostor uređivao i počeo je službeni rad, dakle okrenut javnosti u travnju 16. godine i to izložbom koja je bila posvećena u stvari prirodi Ivaničkog kraja, pogotovo šume Žutice, i to na način i zbog razloga što je upravo tada prošlo 20 godina od vraćanja Dabra u prirodni okoliš i kao novo osnovani muzej općeg tipa mi smo dobili nekakvu ponudu, odnosno jedan prijedlog od grada da ipak pripremimo na tu temu prvu izložbu. Dakle, već s tom prvom izložbom smo htjeli pokazati da se muzej neće baviti samo jednom tipičnom tradicijom malih zavičajnih muzeja koji su vrlo često postavljeni i koncipirani tako da imaju lokalnu malu etnu zbirku, nekoliko povijesnih predmeta koje sjećanje na neku važniju ili manje važnu, ali doma poznatu osobu i gotovo pa ništa drugo. Nažalost, takva je bila tradicija godinama. Suvremena muzeologija pokušava te stvari postaviti na jedan drugačiji način, na jedan pristupačniji i zanimljiviji prije svega način. I tim stopama smo krenuli u osnivanju muzeja Ivanić-grada, koji je muzej općeg tipa, znači da pokriva kompletnu baštinu na području, na širem području Ivanić-grada, s obzirom da smo u stvari u okviru Zagrebačke županije prvi muzej, ako idemo jugoistočnom linijom, prvi muzej od praktički muzeja Turopolja. I onda, kad idemo onda malo sjevernije, mislim da do Svetog Ivana Zeline nema muzeja. Znači, Dugo Selo još nema muzej, Vrbovec nema muzej, Kloštar, Križ i tako dalje isto nema muzej. Pa smo mi na neki način po jednoj nomenklaturi hrvatskih muzeja i za ta područja malte nezaduženi. Premda, naravno, uvjetima u kojima danas radimo, to ne možemo niti teoretski pokrivati. Zašto je bio osnovan muzej? Iz vrlo jednostavnog razloga da Ivanić-grad ima zanimljivu povijest, da zemljopisno stoji na jednom raznolikom terenu, da je na križanju starih putova koje možemo pratiti još u antičko doba najmanje, dakle i ovaj od Save prema sjeveru, preko Kloštra, pa gore prema Gracu, Beču i tko zna gdje još, prema Mađarskoj, Budimpešti i slično. A s druge strane put u Savu, pa onda Lonja koja je bila isto plovna, a niti malo manje zanimljiva nije povijest Vojne krajine, tvrđave, poveznice između današnjeg Kloštra Ivanića, Ivanić-grada, crkvena povijest, dakle povijest tih sakralnih spomenika, pa onda sve moguće situacije koja je Vojna krajina, bitka kod Obreške i sve ostale priče, recimo priča o tome da je jedan
zapovjednik turske vojske pisao svoja sjećanja o tome kako mu je bilo u zatvoru u Ivanić gradu i tako dalje. Zanimljivih priča. Kako to zanimljivo ispadne na kraju? Ovoga, čovjek se zapravo napatio ili je bio u zatvoru, ali nama se... Rekao da mu je bilo čisto zanimljivo. Svaki dokument koji postoji iz prošlosti... Da. Svaki dokument sadrži u stvari ne samo nekoliko pisanih riječi koje se ponekad mogu teško pročitati i još teže protumačiti što zapravo znači, sadrže jednu priču o nekom vremenu, o nekim ljudima koji su bili vrlo konkretni, koji su negdje živjeli, radili neke stvari koje su nama nekad čisto nezamislive gotovo, jel? A nekad jesu usporedive s našim. Inače, muzej, moj osobni doživljaj muzeja je tako da ljudi vrlo rado tamo dolaze. Bio sam nekoliko puta na otvorenju izložbi, izložaka, dakle prošlih tih artefakata. Ljudi vrlo rado dolaze tamo. Kakva je zapravo komunikacija sa domaćim stanovništvom? Kakva je komunikacija sa onima koji zapravo financiraju? I kakva je komunikacija sa ljudima koji doprinose, dakle, sa vašim službenicima? Aha, pa ovako, muzej sam za sebe, mislim da bez ljudi ne može postojati. Jer je glavna svrha da priče o ljudima prenosi ljudima sadašnjeg vremena. Bez obzira da li su to isto ljudi koji danas žive i stvaraju, jer imamo i umjetničke izložbe i neke susrete sa stvaraocima bilo kojeg tipa. A s druge strane, jasno, jedan velik dio je prošlosti, jedan dio je vezan uz prirodu. I smisao nam je da smo u dobroj komunikaciji prije svega s lokalnim stanovništvom, s domaćim ljudima i to i s onim koje područje muzeja, koje pokriva muzej donekle, zanima već po prirodi stvari, jer su jednostavno jedan dio ljudi to zanima, jedan dio ljudi to ne zanima. To je činjenica. Ali da se prije svega uključimo u suradnju sa mladima, sa svim odgojno-obrazovnim ustanovama u gradu, pa i malo šire, i da pokušavamo kroz svoje neke pedagoške, edukativne djelatnosti, pa ako ništa drugo, samo kroz organizirane posjete, radionice, igraonice za djecu i mlađe, stvoriti neki ugođaj u kojem se oni osjećaju dobro. Dakle, da oni steknu neke navike posjećivanja muzeja, suradnje s muzejom, da mogu tu doći i da se tu mogu dobro osjećati. Da se mogu tu nekad igrati, nekad slušati glazbu, nekad crtati, nekad čitati i slušati i gledati koji filmić. A s druge strane da uvijek nešto novo vide, a da to bude zamotano u neku zanimljivu priču i da znamo odgovoriti na njihova pitanja. A među njima postoji vjerojatno i nova vida za jedno 20-30 godina. Pa ja se dakle, nadam. Osoba koja će jako, kao što djeca vole dolaziti u gradsku knjižnicu, pa onda jednog dana postanu autori i tako isto vjerojatno i u muzeju. Pa ja vjerujem, jer neki stvarno... Zaintrigira klince, da. Da, neki stvarno vrlo rado dolaze i čak ono što mi je bilo silno drago, već mi se nekoliko puta dogodilo da sam srela grupu Vrtić Kupa, mi mašu djeca ono na cesti i onda ih sretnem u dućanu negdje i neko dijete me na blagajni pozdravi, pa se majka čudi šta sad, otkud sad ona mene zna, ona me ne zna, recimo, pa kaže pa to ti teta iz muzeja, ja sam bila kod njih već par puta i tako. Da, mislim, onako jedan simpatičan zato što je prvo što želimo. Dakle, kad smo krenuli sa izložbama i kad smo pozivali vrtić, škole, a pogotovo kod vrtića je to zna biti problem, djeca su mala, kao nedisciplinirana, još ne znaju ovo, ne znaju ono, i onda je prvo nemojte ništa dirati, nemojte ovo, nemojte ono, sam rekla lijepo vas molim, sve tete, učiteljice i koga god, nemojte prvo djeci govoriti nemojte. Da, zabrana je negacija. Zabrana je strašno, neka oni dođu i znam da smo imali izložbu leptira i onda su ti leptiri bili ispod nekoliko stakala, bez problema. Zanekla, pa nek diraju bar staklo. Leptire ne smiju, ali nek staklo diraju slobodno, mi ćemo to svaki dan očistiti ako treba od tih otisaka dječjih prstića. Jel? Nikakav problem. Što se tiče same ekipiranosti,
To je možda bitno pitanje da. Za prosperitet muzeja. Da, to je pitanje. Znači, ono što je stvarno problem, dakle, ja sam jako sretna što je nakon prve ideje koja sam proslijedila gradu, pa je dobila čak pozitivan odgovor 2000. godine, da bi bilo jako dobro iz razno raznih razloga vezanih uz baštinu Ivanić grada i kulturno-povijesnu i prirodnu i koje kakve aspekte još, jel? Jasno, i šport koji isto u kulturnu baštinu spada je važan ovdje, da je ipak osnovan muzej. Premda puno kasnije nego što sam se nadala, makar se uvjeti nisu promijenili. Dapače, možda su bili čak puno bolji tamo neke 2006. godine nego što su bili 15. 14. i tako dalje. Ja ću primijeti da je došlo baš u pravo vrijeme. Očigledno je neko imao sluha i mogao je to potegnuti. Dakle, prije su ljudi znali da nam to treba odavno. Ne? Tako je. I činjenica je da, bez obzira na to da su često razgovarali bi, ne bi, ovaj odlučujući korak je upravo aktualna vlast. Ja ne mislim se upuštati u političke rasprave što je i za koga jesam i za koga nisam. Ja sam za sve koji rade dobro. Jel? Dakle, ako nisu baš nekakvi s druge strane zakona, recimo, ne, eufemistički. No, međutim, tu je došlo do stvarnog onog razumijevanja te pozicije, ali evo, nisu svi uvjeti tako idealni kao što smo si zamišljali. A ekipa koju ste izabrali? Ekipa, koja je odabrana? Ekipa je, evo, to mislim da je dobro. Dakle, za sada, s obzirom da smo toliko mali da nas nema niti pet zapravo, u ovom trenutku nas ima pet, ali to je ovako kustosica na porodilnom, praktikant koji bude još, znači, po ugovoru, znači, stručno osposobljavanje na trošak zavoda, jel? Dakle, to će biti još do 20. ovog mjeseca. Ne znamo hoće li biti dalje mogućnosti zapošljavati praktikante na taj način. Ja bih vrlo rado, ali evo, ne znam. Imamo dokumentarista, imamo muzejskog tehničara. Moram ih jako pohvaliti. Unutar godinu dana i nešto malo, dakle, svi su položili uspješno stručni ispit i to iz prve. Čestitamo ekipi. Da, doista jako, jako dobro, ali moram reći da unatoč svim mogućim razmišljanjima i onako razgovora koji vuku na stranu, mi imamo nekoga. Ja biram po struci, biram po ovom, što su kriteriji uglavnom? Pa afinitetu, po mogućnosti da je čovjek odavdje. Da. Znači, da ne putuje iz Osijeka ili iz Zagreba ili od nekud, jer će onda samo tražiti što prije posao u Zagrebu ili negdje bliže doma. Znači da je tu, da pozna ponešto, da voli to što radi. I da ima struku. I da je sposoban i spreman se dalje obrazovati. Evo, za sad mislim da ova ekipa ima upravo te karakteristike. Ove godine nas očekuje ta noć muzeja. Makar bi ja rekao da je to moć muzeja. I vidio sam program je već izašao. Otprilike onaj mogućnosti programa koji bi se mogao izrealizirati ove godine. Pa možda Mislim, mi smo se uključili u noć muzeja odmah 17. godine. 16. smo se poslije noći muzeja počeli otvarati javnosti. Pa nije bilo niti smisla jer su se još prostori uređivali. No, međutim, svake godine smo imali neki program i mislim da je solidna posjećenost, premda ljudi još uvijek idu malo u Zagreb, pa idu u Sisak, pa idu u Kutinu, tamo gdje je recimo nekako već tradicija da odavdje idu, ponajviše obilaze zagrebačke muzeje, a neki dolaze kod nas i sve ih ima više takvih, no čak sam čula od nekolicine ljudi da su prvo otišli u Zagreb, obišli tamo, vidjeli da je enormna gužva, da se ne da ništa vidjeti. Da. Onda su došli tu i bili su ugodno iznenađeni. Ne? Kod nas je taman toliko gužve da se može preživjeti. Uvijek pazimo da imamo neki program koji prvo odgovara centralnoj temi te manifestacije koja je određena negdje u okvirima Hrvatskog muzejskog društva, koji je glavni organizator za cijelu državu. I onda se prilagodimo onome što mi konkretno možemo ponuditi. Ne? Tako da smo prvu noć muzeja imali likovnu izložbu nekih svjetlosnih instalacija koja je bila povezana sa glazbenim doživljajima i sa recimo onim što se na području glazbe kroz 100 i nešto godina
događalo u gradu, pa smo imali povijest Posavca, pa glazbenu školu i koje kakve suvremene izvođače i bilo je dosta zgodno i zanimljivo. Onda je bila jedna noć muzeja posvećena športu, imali smo i u maloj dvorani nekakve vježbe na starinski način kao što su sokoli i sokolašice, da, gombanje u dvorani, pa onda cijeli program sa fotografijama malih Kostelića recimo, ne, i biciklom Stjepana Grgca i puno toga još, jer o sportu stvarno se može u Ivaniću govoriti. Prošle godine je bilo vezano donekle uz izložbu, imali smo dvije izložbe pod kraj godine, etnografsku jednu o tome kakav je Božić nekada bio i fotografije iz atelijeja Bubenik, pa smo onda to malo razvukli i proširili još na Noć muzeja. No, za ovu godinu je zanimljivo jer je tema, u stvari su velike obljetnice hrvatskih muzeja. E sad, mi ne možemo neku veliku obljetnicu imati, ne, osim ako slavimo na veliko četvrtu obljetnicu, što nema smisla. Ali ćemo istaknuti dvije stvari. Jedna su u principu područja kojima se bavimo i kroz neke prezentacije, razgovore ćemo prikazati jedan par isječaka iz naših izložbi zato da možemo porazgovarati s ljudima o tome zašto upravo na te teme radimo, a ne na neke druge. Jedna od tema je svakako koju smo obradili, vrlo, dakle, dvije onak zanimljive osobe iz povijesti Ivanića. Jedna je Đuro Stjepan Deželić, što smo imali prošle godine, pretprošle godine, 18. izložbu dosta veliku. I dobar je bio ono odaziv na tu izložbu. I onda Stjepan Grgac, to smo imali 16. Naravno, lanjske godine smo imali likovne eksperimente, isto Ivane Ožecki, koja je imala na onoj velikoj izložbi Tesla Mind of the Future, for the future, dakle, sa frekvencijama, koja je demonstrirala također slikanje frekvencijama zvuka, ne, što je bilo vrlo atraktivno. Uvijek su nekakvi glazbeni doživljaj. No i ove godine mislimo, znači, počet upravo sa tim programima, znači presjeka kroz dosadašnji rad i izdvajanja nekih tema. Onda ćemo imati jedan kviz koji će biti onak, to se sad priprema, jedan interaktivni kviz gdje će biti na ekranu prikazana pitanja i oni koji su zainteresirani za sudjelovanje će moći odgovarati preko pametnih telefona. Pa ćemo onda kasnije imati proglašenje rezultata, pa neku malu glazbenu pauzicu. Vjerojatno ćemo se odlučiti, tako već malo vodim razgovore na temu ovih glazbe sa gramofonskih ploča, jer je bila izložba o vinilu jako simpatično prihvaćena. Vrlo je bilo drago ljudima dolaziti. Ta ekipa ista mi je već odobrila da će moći bez problema. Dakle, da će biti malo u vedrijem. Pokušavat ćemo promovirati jedan dio OPG-a, možda ugostitelja, nekakvu pauzicu za degustacije. I jedno završno, recimo jedan završni dio će biti uz nagradice i za proglašenje najboljih na kvizu. Ćemo imati još neke poglede u budućnost, dakle koje teme ćemo dalje obrađivati, zašto, kakva je situacija sa, recimo, sa pristupom prirodi. Pripremamo isto, ako budemo uspjeli, jedan projekt Life vezan uz Dabra i uz jedan suživot i problematiku suživota Dabra i čovjeka. Castor Fiber. Da, Castor Fiber, da. No, baš u petak imamo neki sastanak u Zagrebu na tu temu. Onda. Da, to je jako dobra tema, ali evo ga, no, mislim, zanimljive stvari se događaju. Ljudi nisu spremni na sve što životinje mogu, pa onda se čude, jel? Dakle, i ono što će biti još jedna od takvih tema, dakle, taj rat na terenu konkretno, znači da s obzirom da smo ograničeni s prostorom i da je prostor stare škole koji je samo jedan dio koristimo, isto u stanju koje već zahtijeva pomalo sanaciju, širimo se
I trenutno jedan velik dio poslova prebacujemo na školu u Dubrovčaku, gdje sada uređujemo isto privremenu čuvaonicu, odnosno je već pomalo i uređena, jedan izložbeni prostor i upravo danas tako smo imali sastanak. Tako se i sama sredina oživljava, da. Da, jer je inače, u stvari da. Smisao da se na neki način revitalizira, pokrene baština na čitavom tako, području grada, a ne samo u jednoj prostoriji da. I ali da se svuda krenula. Nešto događa. Da. A to je u stvari jedan pristup suvremene muzeologije. Hvala ti, evo. Morali smo tako malo ubrzati. Bićeš nam opet gošća. Evo do neke nove zgode, evo sve najbolje tebi i tvojoj ekipi, kao i svim onim radoznalcima koji će se pojaviti. Ljudi moji, evo to je bila Vida Puškrgulja, ravnateljica muzeja Ivanić. Kada prolazite tamo piše mig, nemojte samo namigivati, nego i krenite pa vidite ko vama namiguje iznutra. Jer ono što je artefakt iz prošlosti su zapravo uvijek zanimljivi, ali i svi ovi suvremene stvari koje Vida sa svojom ekipom postavlja, jednog dana će biti isto tako stari, pa će biti prošlost i nekog će to u budućnosti zanimati. Ovo je bilo sve za danas. Pratite nas na portalima, na društvenim mrežama, na portalu Volim Ivanić i 01 portalu. Thank you.